Radnički dom Vukovar ponovno je u vlasništvu grada Vukovara. Ravnatelj Agencije za upravljanje državnom imovinom Erik Mohorović i gradonačelnik Željko Sabo potpisali su ugovor kojim Republika Hrvatska daruje Vukovaru nekretninu Radnički dom Vukovar. Uz to, Audio je gradu poklonio i zemljište na kojem će se graditi budući teniski centar, a vrijednost oba darovanja je oko 12 milijuna kuna. Inače, ponovno vlasništvo grada nad Radničkim domom bilo je nužno i radi nastavka obnove ovog simbola Vukovara. Naime, za uređenje unutrašnjosti potrebno je oko 2,7 milijuna eura, što gradska uprava planira osigurati iz EU fondova na koje ne može aplicirati bez 100%-nog vlasništva nad nekretninom. Općini Petlovac započeli su javni radovi koji trenutno zapošljavaju 20 osoba. U skorije vrijeme trebalo bi im se pridružiti još petero Roma. Riječ je o dogovoru općinskih vlasti s romskom udrugom s obzirom da u Torjancima i Nevesinju ima potrebe za angažiranjem još radnika. Ovogodišnji radovi razlikuju se od prethodnih godina jer je težište stavljeno na pomoć u kući i uređenje okoliša. A plan radova morala je izraditi lokalna samouprava. Na taj način pokušat će se izbjeći eventualne zlouporabe. Radovi će trajati 6 mjeseci, a zaposleni će primati oko 2300 kuna mjesečno. Članovi mladeži Hrvatske demokratske zajednice nizom aktivnosti humanitarnog karaktera obilježit će dane do blagdana Uskrsa. Tako će s prvom aktivnosti početi sutra kad će dobrovoljno dati krv, a bonove za picu darovat će sutradan u domu Svetog Vinka. U četvrtak će posjetiti korisnike Osječkog doma za starije i nemoćne osobe koje će darivati slasticama, dok je za petak predviđena uskrsna radionica za djecu. Akciju završavaju subotu u 10 sati kada će na Trgu Ante Starčevića darivati građanima pisanice. Prvi ponedjeljak proljetnih praznika ujedno je i prvi dan 10. po redu male umjetničke kolonije u Ernestinovu. Kolonija mladih, međunarodna je manifestacija koja u kreativnim radionicama okuplja darovitu djecu od 10 do 18 godina iz Hrvatske i inozemstva. Ove godine u 11 radionica sudjeluje 150 polaznika. Kolonija je otvorena uz prigodan program i prvu izložbu mladog kipara Josipa, koji je svoju naklonost prema Duborezu razvio kroz petogodišnje sudjelovanje na radionici kiparstva. Osnovna škola Ernestinovo će koloniju ugošćavati do 27. ožujka. Kuglači Konikom Osijeka poraženi su u derbiju 20. kola prve Hrvatske lige na gostovanju u Zaprešiću rezultatom 3:5. U odlučujućem susretu za osvajanje naslova državnog prvaka Osjećani su ostali kratki za ukupno 7 čunjeva. Zbog boljeg omjera ukupno srušenih čunjeva, koji je na kraju bio 3674:3667 za Zaprešićane, domaćini su osvojili bodove koji su ih zadržali na vodećoj poziciji na ljestvici, te sasvim približili naslovu prvaka Hrvatske. Konikom Osijek po svemu sudeći neće obraniti lanjski naslov prvaka jer su preostala još samo 2 prvenstvena kola. Najbolji u osječkoj momčadi u Zaprešiću bio je kapetan Mario Mušanić sa 681 srušenim čunjem. Vrijeme sutra, kažu prognostičari, bit će u unutrašnjosti pretežno oblačno, mjestimica sa snijegom, osobito u prvom dijelu dana. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeverno-istočni. Temperatura zraka i dalje niska, od -6 do -1, u Slavoniji uglavnom između -2 i 0.